Da se predstavim, zovem se Valerija Vukelić, po zvanju sam diplomirani inženjer šumarstva. Zaposlena sam u poduzeću Hrvatske šume u upravi šuma Delnice. Na radnom mjestu sam rukovoditelja plansko-analitičkog odjela. U poduzeću Hrvatske šume je zaposleno 9000 radnika. Organizirani smo sa 16 uprava šuma i sa direkcijom koja ima sjedište u Zagrebu. U mojoj upravi šuma zaposleno je 750 radnika, od čega je 160 žena. To bi u ukupnom broju zaposlenih bilo učešće od oko 20%, što mislim da je jedna veličina i na nivou poduzeća. Što se tiče plaća, žene su u šumarskoj struci ravnopravne sa muškarcima. Za sva radna mjesta, bilo da na njima rade muškarci ili žene, plaća je jednaka. Imam 58 godina i već 33 godine radim u šumarskoj struci. Evo, želim napomenuti i pred 33 godine kad sam započela sa radom u šumarstvu da je bilo zatečeno stanje da su po pitanju plaća i tada i žene i muškarci bili jednaki, znači za isti rad jednaka plaća. Moja plaća iznosi 1000 eura, godišnje odradim oko 230 dana i pripada mi godišnji odmor u trajanju od 30 dana. Ja radim, prošla sam 4 radna mjesta u okviru svog radnog staža. Radila sam i na terenskim poslovima, ali zadnjih godina radim na poslovima koji nisu vezani za terenski rad. Radim 8-satno radno vrijeme, 5 dana u radnom tjednu. U zgradi uprave šuma u kojoj radim imamo uređen sanitarni prostor, imamo 3 čajne kuhinje, međutim nemamo nikakav zajednički prostor uređen koji bi bio za neki odmor ili pauzu. Unutar poduzeća Hrvatske šume imamo dobro organiziranu službu zaštite na radu, a u upravi šuma imamo zaposlenog stručnog suradnika zaštite na radu koji u djelokrugu svog posla ima praćenje i evidenciju nesretnih slučajeva i povreda na radu, a također prati i provedbu pravilnika zaštite na radu kojom su regulirana prava o dodjeli zaštitne odjeće kako za proizvodne radnike, tako i za tehničko osoblje i rok trajanja te odjeće. Što se tiče zaposlenih žena i načina gdje ostavljaju svoju djecu, to je uglavnom organizirano kroz vrtiće i kroz privatno čuvanje djece. Za djecu do 3 godine starosti nemamo organizirane jaslice u našem gradu, što predstavlja veliki problem zaposlenim roditeljima, naročito ženama koje najčešće o tome vode brigu. Što se tiče škole, škola ima organiziran produljeni boravak i prije početka nastave i poslije početka nastave u okviru same škole. Pitanje zapošljavanja u šumarskoj struci mogućnosti je vrlo teško, mogućnosti za zapošljavanje sve su manje i po pitanju administrativnog osoblja, a isto tako i po pitanju stručno-tehničkih poslova i za ljude sa srednjom stručnom spremom i isto tako i za visoku stručnu spremu. Uglavnom je to zapošljavanje na određeno ili sezonski rad putem agencija. Do stalnog radnog mjesta vrlo se teško dolazi.
Inače, moram reći da su nam žene zastupljene na svim radnim mjestima u poduzeću, međutim, nema dovoljno žena na rukovodećim radnim mjestima. Nadam se da će se to u budućnosti promijeniti, jer su se žene u šumarskoj struci dokazale svojim radom, rade stručno jednako kao i naši kolege, odgovorne su i savjesne na svojim poslovima i nadam se da će u buduće biti trend da ćemo imati više zaposlenih kolegica na rukovodećim radnim mjestima.